Mi se nalazimo u Donjem Dragonošcu. To je mjesto 15 minuta udaljeno od Zagreba i nalazi se u srcu Turopolja. Kao što vidite, to je brežuljkasti kraj okružen prirodnim ljepotama, šumom, livadama, oranicama, zdravim zrakom. Odlučili smo se svinje ovdje staviti kako bi uživale u prirodnom okruženju. Dakle, one su puštene u ograđenom dijelu gdje je pašnjak i šume, te se na ovom našem zemljištu nalaze i prirodni izvori otkud svinje dobivaju vodu i gdje im se stvara blato koje one obožavaju i koje im treba da bi se rashladile i da bi se one mogle u njemu valjati. Imam 22 godine i po završetku svog studiranja na Visokoj školi za poslovanje i upravljanje u Zaprešiću htjela sam zajedno sa svojim zaručnikom osigurati svoj posao. U tome su nam pomogli naši roditelji gdje su s moje strane osigurali nam zemljište, a s njegove strane svinje. Mi smo čisti proizvođači hrane što se tiče njih. Jedu suhu djetelu. Kada je mogućnost da im se kosi zeleno, kosi im se zeleno. No međutim, najveći problem u svemu tome je što nemamo toliko zemljišta koliko bi one zahtijevale. Znači, prioritet nam je proširiti zemljište da imamo gdje zelenu tu hranu i djetelinu za njih čisto proizvoditi. Otprilike bi nam trebalo 100.000 eura da ovu parcelu napravimo prilaz, ogradimo još, osiguramo još bolje uvjete ovdje životinjama. Htjeli bih povećati cjelokupno sav broj svinja i napraviti mini preradu i eto, to je to. Što se tiče samog proizvoda, on je prepoznat od strane Europe i od strane cijeloga svijeta kao autohton proizvod Hrvatske, jer se proizvod radi od crne slavonske svinje, a to je autohtona pasmina Hrvatske i on je poznat po svojoj kvaliteti. Tako što se tiče tržišta, tržište je osigurano i tržište postoji. Samo nama trenutno još malo nedostaju uvjeti, pa se nadamo da ćemo uspjeti njih poboljšati. Veliku podršku je u svemu tome pružam i da nemam neko povjerenje i da ne mislim da bi mogli u svemu tome uspjeti, ne bi sigurno. I drago mi je što sam snašao evo takvu curu, još malo i buduću ženu i ponosim se njome. Ponosna sam što sam djevojka sa sela, pa sad uskoro i žena sa sela. Od uvijek, od malena sam živjela na selu i gledala kako se uzgajaju naše hrvatske pasmine i poljoprivreda je bila u mom okruženju. Ponosna sam što živim na selu. Također bih poželjela svim mladima da sami pokrenu svoje poslove i da ne čekaju da im neko drugi pruži priliku, nego da si sami stvore priliku. Evo, dobar dan svima, da i formalno vas pozdravim i da počnemo. Dobrodošle na seminar Europske mogućnosti za žene iz ruralnih područja. Ja sam iz Donjeg Dragonošca, to je Zagreb. Sa dečkom smo pretprošle godine pokrenuli uzgoj crne slavonske svinje. Planiramo i dalje povećavati svoje gospodarstvo, ne samo sa crnom slavonskom svinjom, već i općenito proširiti svinjogojstvo
i izgraditi pravu farmu, prasilišta i ostalo i biti jedni od izvoznika. Za svaki projekt treba dobra ideja, treba ideju imati na papiru. Maštajte o svojoj ideji, ali doslovce maštajte o svojoj ideji. Kroz tu ideju će najbolje se posložiti projekt u vašoj obitelji, u vašoj kući, u vašem dvorištu. Svaka vaša ideja koja će biti na papiru kroz određeni natječaj će biti provediva. I bit će možda lakša nego što je bio IPARD i bit će još lakša nego što je bio SAPARD. Ja sam puna riječi hvale i umjesto da se zahvaljujem svima osobno, jer sam, evo, kao najmlađa ovdje od svakoga mogla ponešto naučiti iz iskustva. Zahvaljujem se organizatorima na uspješno provedenim svim pripremama. Sad sam neke stvari posložila na svoje mjesto, te se zahvaljujem i Ivoni na tim lijepim predavanjima. Bilo mi je ugodno i stvarno predivno raditi sa svima vama. I jedino mi je žao što je ovako brzo vrijeme prošlo i što se, evo, nadam se da ćemo se ponovno negdje sresti i družiti i međusobno surađivati.